Bez razloga zapisao si svoje tajne u 2 reda i prije vremena završio autobiografiju dana. Nemaš potrebe izigravati sentimentalnu budalu. Dobro je ovako. Optegnuti se i priviknuti na dosadnu slobodu, kad ni jedna sitnica ne stremi idealu. Dobro bi bilo da upoznaš vremenske promjene, onda će ti stvari bolje ići od ruke i lakše ćeš iznevjeriti vjekovnu hipnozu sunca. Kćer me pita kako je nastao čovjek. Podižem obrvu i vodim je u vrt da sadimo cvijeće. Pogledaj, snjegovi se otopili, došao je maj. Sunce nišani na bačeno sjeme. Otvaram novine i čitam o čovjeku koji je nestao u snovima.